بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Zahvala pripada uzvišenom stvoritelju na svim njegovim blagodatima, posebno mu hvala na blagodati vjeri kojom nas je počastio. Neka je salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i vjernike do sudnjega dana. Hvala dragom gospodaru koji nas je počastio da ove mubarek trenutke, ovim mubarek danima možemo da provedemo zajedno. Počastio nas je uzvišeni gospodar da živimo dane mjeseca Ramazana i mnogo je onih koji su prošle godine mislili da će upotpuniti svoj Ramazan ili svoje ibadete ili neke ciljeve koje su imali u ovom Ramazanu, a uzvišeni gospodar im je uzeo njihove duše i nije im dao priliku da imaju da žive ove mubarek dane i ove mubarek trenutke. Nas je uzvišeni gospodar počastio da još uvijek živimo te dane. I ono što vjernik i vjernica u ovim danima moraju imati kao čvrstu želju, da im ovo bude najbolji mjesec Ramazan u njihovom životu. To je najbolji nijet koji možemo mi da imamo u ovim danima. Mjesec Ramazan je dar uzvišenog gospodara ljudima. I kada bismo samo vidjeli koliko dobra viđamo u našim džamijama, u našim ljudima, mogli bismo da vidimo koliko Ramazan oživi srca ljudi. I oni koji rijeđe dolaze u džamiju, vidimo džamije su pune. Alhamdulillah. Koliko Ramazan znači u jednoj godini da malo prodrma i očisti srca naše. Zato ga treba iskoristiti na najbolji mogući način da ta srca čuvamo i da ih držimo čisti. Kaže uzvišeni gospoda, o vjernici, propisuje vam se post kao što je bio propisan i narodima prije vas. Ibadet koji mi prakticiramo u toku mjeseca Ramazana, osnovni ibadet je ibadet posta. Dakle, braću, ja ću vas zamoliti da napravimo prostor, imamo još uvijek dosta onih koji su na vratima i ne mogu da uđu. Uzvišeni gospodar nam je kazao: kutiba alejkum usijamu kema kutiba ala lezine min kablikum, da nam je post propisan kao što je bio propisan i narodima koji su bili prije. Taj post je poseban. Iako možda u svijesti ljudi on predstavlja određenu poteškoću, teško je našem nefsu da gleda hranu, a da ne može da je uzme, da gleda pića, a da ne može da ga konzumira, ali taj post je odgoj naše duše da se sustegne od onih prohtjeva koji naš nefs ima. Kada to insan uspije, onda osjeća ovu slast koju insan osjeti onog trenutka kada iftari i osjetit će posebnu slast što je uspio savladati svoj nefs onog trenutka kada stane pred svoga gospodara. Uči nas gospodar da sve ono što naš nefs, naš ego zatraži, ne treba mu dati. Jer onda idemo nekim drugim putem. Uči nas post da kontroliramo svoje prohtjeve, da kontroliramo svoje vrijeme. La'allakum tattaqun, da bismo izgradili svoju svijest o dragom gospodaru. Tek tada čovjek osjeti pravu onu slast i radost koju osjeti u Ramazanu. Osjeti blizinu svoga gospodara. Jer u ovom trenutku samo moj gospodar i ja znam jesam li ja danas postio. Niko od vas ne zna kada sam uzimao abdest, jesam li progutao gutljaj vode. Ja i moj gospodar, ja sam ubijeđen da on to zna. To je vrijednost koju nam daje mjesec Ramazan. Blizina našeg gospodara. Ono što nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom mjesecu naučio, a mi se družimo da učimo od njega iz njegovog stila života, naučio je da je u mjesecu Ramazanu bio najbolji. Vi znate da je za poslanika sallallahu alejhi ve sellem se kaže da je bio najdarežljiviji čovjek. Ali u mjesecu Ramazanu je bio najdarežljiviji. Onda kada se melek Džibril susretao sa njim, kada su zajedno učili Kur'an, kažu da je poslanik alejhi selam tada bio darežljiv,
poput vjetra koji donosi plodonosnu kišu. Znači, koliko god da sam dobar i koliko god mi smatrali da smo dobri, u mjesecu Ramazanu možemo biti bolji. A poslanik alejhiselam kaže, garantujem kuću u džennetu, u najljepšim prijedelima dženneta, onome koji popravi svoje ponašanje. U mjesec Ramazan je upravo mjesec te promjene. I mi vidimo, drugčije spavamo, drugčije jedemo, druge poslove obavljamo, vodimo računa, ne idemo na kahvu kao što smo ranije, planiramo svoje vrijeme drugčije. Sve to utječe da insan osjeti svoje slabosti. Insan misli, hajde učim ja Kur'an u toku godine. Ali kad vidim koliko se trudi u mjesecu Ramazanu, ja vidim koliko je to malo. Malo je sa ona sahifa, 2-3, zavisi koliko ko uči Kur'ana. Kada vidim da u mjesecu Ramazanu mogu da proučim 1, 2, 3 hatme. Šta misliš kada bi uspio kod sebe izgraditi da taj odnos prema Kur'anu koji je, a ovo je mjesec Kur'ana, uspijemo održati i poslije Ramazana. Onda vidim da mogu biti bolji. Jedne prilike dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem jedna žena i donosi mu jedan ogrtač. Kaže, Allahov poslanić, ovo za tebe. Poslaniku alejhi selam je trebao jedan takav ogrtač, ogrnuo se njime, a jedan od plemenitih ashaba mu kaže, Allahov poslanić, kako je samo lijep taj tvoj ogrtač. Draga braćo, možemo li se još malo pomjeriti? Bog vam dao. Elhamdulillah, ima na dosta, ali možemo napraviti prostora. Kaže gospodar, kada vam se kaže načinite mjesta, vi načinite mjesta. Jefsehillahu lekum, pa će Allah načiniti vama mjesta. Subhanallah, možda Allah Đelešanu u neko mjesto čuva do onog trenutka kada mi drugom čovjeku mjesto učinimo. Poslaniku alejhiselam darovano je džube i dolazi jedan od plemenitih ashaba i kaže, Boži poslaniće, kako je ono lijepo, kada bi ti njega meni dao. A poslanik alejhiselam, pošto je bio od onih koji nije odbijao, skinuo je svoje džube i darovao to čovjeka. Kada je poslanik alejhiselam otišao, drugi ashabi su ga napali, kazali su, što si balantražio od poslanika alejhiselam da ti da džube kada znaš da on nikoga ne odbija kada nešto neko od njega zatraži. On je kazao, htio sam da se ogrne bereketom Božijeg poslanika jer ga je on nosio i da mi to budu čefini kada preseli. I doista, oni su ga ogrnuli time kada je preselio. Bio je to njegov čefin. Tim svojim postupkom poslanik sallallahu alejhi ve sellem osvajao je srca drugih ljudi. I mi svojim postupcima, ovim kojim se odgajamo u mjesecu Ramazanu, osvajamo srca drugih ljudi. Kada ljudi vide da smo zajedno, da možemo ovoliki džema da može zajedno da iftari, zajedno da jede i da se svi mogu da se najedu. I niko nikog ne uzima njegov dio, ne zavidi onome drugom. Onda mi pokazujemo sliku kakvi mi doista jesmo i trudimo se da to što učimo u mjesecu Ramazanu održimo i nakon mjeseca Ramazana. Osjećaj koji vjernik ima u ovim trenucima je poseban osjećaj. Jedan od postača je kazao, kaže, jednoga dana osjetio sam veliku tegobu, ogladnio sam dobro i želj sam osjetio. Okrenuo sam se i vidio sam hranu. Jednom trenutku poželio sam i da uzmijem tu hranu. Ali u toj slabosti osjetio sam se hadisi kucija govora uzvišenog gospodara koji nam je prednio poslanik alejhiselam kada je kazao i kada se hvali svojim melecima, pogledaj robove moje, oni ostavljaju hranu i piće samo radi mene. Kaže, u tom trenutku osjetio sam takvu slast da nema te šanse, nema te sile koja bi me mogla natjerati da uzmem ono što sam u tom trenutku bio poželio. Tu ljepotu može da osjeti samo vjernik. Sjećam se, prije 2 godine gospodar mi je počastio, bili smo na hađu. I velike su emocije, različiti trenutaka insan doživi na hađu. Susret sa revdom, sa mezarom Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, susret sa Kjabom. Ali jedan detalj ostao je poseban. Kada smo bili na Arefatu, smjestili su nas jedan šator, jer sad su velike vreline, pa su pripremili velike šatore. Stanje 300-400 ljudi unutra. Poredaju se ko sardine, jedna do drugi. I tu se boravi.
i postavili su klime i to su šatori koji su veliki i koji su zatvoreni. Međutim, u jednom trenutku, kada je svanulo, desilo se da su se klime pokvarile. Sad imate 400 ljudi, vrelinu napolje, nemate mogućnost da provjetrite. Velika vrelina se je stvorila. Insan, imam osjećaj iz noktiju da se znoji. Subhanal, težak je to trenutak. Neki su ljudi bili uznemireni. To je meni najdraži trenutak koji sam doživio na hađu. Ja zašto? Zato što me gospodar počastio da se u tom trenutku sjetim kako uzvišeni gospodar kaže, pogledaj robove moje, oni su znojavi, prašnjavi, došli su tu samo radi mene. Nema veze što se insan znoji, što mi je vruće, što se guši, ali osjeća u tom trenutku zadovoljstvo svoga gospodara da sam ja činim ono djelo kojim gospodar se ponosi pred svojim odabranim melecima. Ovaj trenutak kada insan osjeća glad i žeđ, ovaj trenutak kada insan osjeti slabost, a u tom trenutku zna da se Allah ponosi tobom, je najljepši trenutak koji insan može da osjeti u svom srcu. E to je nešto što mi izgrađujemo i čuvamo. Osjetimo blizinu svoga stvoritelja da je kod nas. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da u noćima mjeseca Ramazana uzvišeni gospodar ima svoje glasnike koji dozivaju: o ti koji želiš dobro, priđi. O ti koji želiš zlo, prestani. Subhanala, velika je poruka ovoga hadisa. Uzvišeni gospodar ima glasnika. Kada neko dođe po nas ili pošalje glasnika po nas, pa mu se mi ne odazovemo, to je nekakav osjećaj nekulturi. Čovjek ne osjeća se lijepo, nekoga odbije. Zamisli, imaš glasnika koji je glasnik gospodara svjetova i svako veće doziva: o ti koji želiš dobro, priđi. Zato što je ovo vrijeme u kome se čini mnogo dobro. I mi znamo kolika je vrijednost dobra koju insan čini u ovim danima mjeseca Ramazana. O ti koji želiš dobro, svaki batomo svoga bića iskoristi svaki trenutak u mjesecu Ramazana da činiš dobro, jer to je nešto što će se umnožiti. I ovo je vrijeme kada se čini dobro. O ti koji želiš zlo, prestani s njim. Dosta je slabosti koje mi imamo kod sebe. Stvari koje bismo voljeli promijeniti. Ali nije to samo reći. Nije to samo evidentirati. To je primijeniti. To je puno teže, zato mi u ovim danima se odgajamo da to primjenjujemo. O ti koji želiš zlo, ovo je najbolje vrijeme da se prestane s tim. Upitali su Abdullaha ibn Mubaraka: kako si ti postao takav velikan? On je kazao: ja sam noći svoje provodio svirajući muzičke instrumente i bivajući sa drugim ženama. Do jedne noći, dok nisam čuo zov moga gospodara, čuo kur'anski ajet o kome gospodar kaže: zar nije došlo vrijeme da se vjernicima srca njihova smiri kada se Allah spomeni? Kaže: ja sam kazao, došlo je vrijeme. Vala, došlo je vrijeme da se ja okrenem svome gospodaru. Razbio sam svoj instrument i posvetio se dragom Allahu. Pa me Allah počastio da sam dostigao ovaj stepen na kome jesam. Ako postoji neko vrijeme kad se insan treba okrenuti i posvetiti dragom Allahu, onda je to vrijeme mjeseca Ramazana kada je Kur'an objavljen. Ovo je jedinstvena prilika koju nama sada gospodar daje i mi ne znamo hoćemo li imati priliku da mi je gospodar nekada drugi puta da. Zato treba insan da se odganja u ovim danima i da razmišlja o tome da ima jednu posebnu zahvalnost prema gospodaru. Kada bismo brojali blagodati, kaže gospodar, ne bi ih mogli nabrojati. Vrijeme koje nam je Allah dao u ovim danima je posebno vrijeme i hvala gospodaru što nas je počastio da ga koristimo na ovakav način. Kada bi nam sad neko dao čitav dunjaluk, a onda poslije toga odmah sad, kad bi ga pripisao čitavo Sarajevo, sad da ti neko prepiše. Ali da za jedno 5-6 minuta moraš da preseliš gospodaru, šta ti vrijedi? Nemaš priliku da uživaš blagodati tog imetka koji bi ti neko darovao. Vrijeme koje nam je Allah dao, sada moramo iskoristiti. I ono je posebno vrijeme.
učiti se u ovim danima da budemo Allahu Đelešanomu zahvalni na zdravlju kojeg imamo, pa da možemo da postimo. Na zahvalnost na roditeljima našim, zahvalnost na zdravlju našim, na to što možemo da hodamo, da vidimo, da se učimo da budemo od onih zahvalni i da u svakom trenutku, onako kako smo svjesni, da Allah zna, postimo li ne postimo, znamo da je Allah taj koji nam daje sve to, i vrijeme i vid, i da On to održava. Subhanallah, insan se malo provrijedi, 10 dana ti smeta ti. Koliko se procesa u metabolizmu našem svaki dan odvija da svjesnimo što toga nismo. Ko to održava? I ovo srce moje koje kuca. Allah uzvišen. Da mu budemo zahvalni na svakoj stvari. I da se odgajamo da budemo zahvalni i odgajamo se da budemo svjesni da je to od njega. Često puta zaboravljam da je svaki trenutak ljepota osjećaja kojeg sada osjećamo i od dragog gospodara. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Buhari, Imam Muslim kaže ili spominje trojicu ljudi iz Benu Israila. Allah im je dao neki musibet, iskušenje i kaže, jedan od njih je imao bolest kože, bio je šugav. Jedan od njih je bio čelav, pa su ga ljudi zbog toga ismijavali, a treći je bio slijep. I onda ih je Allah iskušao tako što im dadne blagodat. Kako je iskušenje nekada, neka tegoba, nedaća koju imamo, tako iskušenje bude kada nam Allah daje blagodat. Kaže, Allah im je poslao meleka da pita onog prvog, šta bi ti volio dunjavski dobar? Kaže, ja bi volio da mi Allah dade ozdravljenje moje kože, pa da me ljudi ne izbjegavaju. A kaže, šta bi volio nekog drugog dobra? Kaže, volio bi deve. Pa mu je Allah dao stevone deve da mu se imetak umnožava. Drugome je dao da ima kosu, da ga ljudi zbog toga ne ismijavaju, i tražio je krave. Pa mu je Allah dao stevone krave. Treći od njih je tražio vid jer je bio slijep i tražio ovce, pa mu je Allah dao sjajne ovce da može da mu se razmnožavaju. Nakon nekog vremena sva trojica su bili potpuno zdravi i imali su dolinu deva, dolinu krava i dolinu ovaca. A onda ih je Allah iskušao tako što im je poslao meleka u liku siromašnog čovjeka, pa je došao onome prvom i kazao, ja sam u nevolji, pa mi pomozi. On je kazao, mnogo tražiš od mene. Onda ga ovaj podsjeća, kaže, zar ti nisi onaj šugavi što je, kome je Allah dao ozdravljenje i dao mu veliki metak? Čovjek je zaboravio, pa je kazao, ne, kaže, ja sam to naslijedio od svojih predaka. Tada mu je kazao, lažiš, iznevjerio si. I onda ga je vratio u prvotno stanje. Tako je uradio onaj koji nije imao kose, a kada je došao onome koji je bio slijep, on je kazao, kad kuntu a'ma, bio sam slijep, faradda Allahu basari, pa mi je Allah vidio moj, Allah mi je vratio moj vid. I bio sam, kaže, fakir, bio sam siromašan, fa'agnani, pa mi je Allah dao bogatstvo, fa'hud mašit, uzmi šta god hoćeš od ovog imetka. Tada mu je melek kazao, doista ne trebam ništa. Allah vas je izgušao, jedino si ti položio test. Šta znači kad insan zaboravi da to što ima, da mu to dolazi od Allaha i da mu u svakom trenutku to može nestati. Ova blagodat, što smo ja i vi vjernici, što smo danas ovdje u džami, u tabačkom mjestu, je blagodat gospodara prema nama. Na toj blagodati treba zahvaljivati i to je nešto što treba čuvati. I ono što je važno, pomoći drugima da i oni osjeti ovu slast koju vjernik osjeti u ovim danima mjeseca Ramazana. Čitajući ispovijesti ljudi u toku mjeseca Ramazana, sa vama želim podijeliti o jedan detalj čovjeka koji je bio nemaran prema gospodaru. Živio je teškim životom, tužnim životom, imao je i svoju hanumu, ali taj je bio brak nikakav. Jedne prilike grupa mladića, čestitih mladića, pozvala ga je sa sobom na iftar. Kako ih je poznavao, odazvao im se.
Pitanje je bilo da li je taj dan i postio. Otišao je sa njima na iftar, ovako da iftari, ko što smo se mi večeras okupili, da iftarimo. I zajedno sa njima iftario. Nakon što su iftarili, ustali su zajedno da klanjaju akšam namaz, pa i on sa njima klanjao akšam namaz. Nakon akšam namaza razgovarali su o gospodaru. Razgovarali su o iskušenjima koje imaju. Razgovarali su o odanosti dragom Bogu. A on je sjedio i slušao to i stiskalo ga je to u njegovim grudima jer je osjećao da je to nešto što njemu nedostaje. Nakon što je završio sjelo, vratio se svojoj kući. A u putu je razmišljao o gospodaru, dokad ću ja biti ovakav. On je taj koji konzumira možda alkohol, on je taj koji nikada namaz ne staje. On je taj koji živi potpuno drukčijim životom od onog života što je vidio kod njih. Stiskalo ga je u prsima njegovim. A onda vratio se svojoj hanumi, ona se iznenadila jer uvijek dolazio i kasno bez obrazloženja. Vidjela je kod njega promjenu. On joj je ispričao šta je doživio i da je odlučio da se promijeni. Ona se je obradovala jer je vidjela u tome neko dobro, da je njihov brak će sad biti drukčiji. Kažu, to već je uzeo na abdest, ustao da klanja namaz, da moli gospodara da mu oprosti ono što je radio i da ga učvrsti na pravom putu. Njegova hanuma je ustala da im spremi sehur. On je bio na sećdi. Kako je dugo ostao na sećdi, ona mu je govorila, nemoj se opterećivati toliko, uzvišeni gospodar će ti oprostiti. Međutim, nije se javljao. Ona ga je dotakla po njegovim leđima i u tom trenutku on se prevalio. Uzvišeni gospodar uzeo mu je dušu u onoj noći kada se vratio svome gospodaru. On je iskoristio svoju posljednju priliku da se vrati gospodaru svjetova. Niko od nas ne zna hoće li sutra dočekati sutrašnji dan. Hoće li ga gospodar možda večeras uzeti. Ovo vrijednost koju imate dolaskom u Tabarski mešći čuvajte. I pomozite onima koji ne znaju za slast vjeri. I ovu ljepotu kao vjernici osjećam, neka i oni osjeti. Mjesec Ramazan je najbolja prilika jer je uzvišeni gospodar šejtane stavio u okove i imamo bolji pristup prema ljudima. Ja molim uzvišenog gospodara da budemo od onih čiji će ibadete u mjesecu Ramazanu primiti. Molim dragog gospodara da budemo čestiti i odani njegovi robovi, da budemo ustrajni na njegovom putu i da budemo od onih koji promoviraju dobro. Niko od nas nema dovoljno dobra, kako nas uči poslanik alejhi selam. Niko od nas nema dovoljno dobra sve do onog trenutka dok njegova i desna i lijeva noga ne uđu u džennet. Ja molim uzvišenog gospodara da vas nagradi u kabuli post i da budemo stanovnici dženneta. Amin ya rabbal alamin.